Pozdrav svima! Dobrodošli na kanal Kuhaj Peć, moju malu kuhinju. Danas za ručak pripremam džirose. Da bi napravila džirose treba mi tzatziki i umak. Pa idemo vidjeti šta nam treba od sastojaka da napravimo ovo fantastično jelo. Brzo za mnom! Kao što vidite tu negdje unutra imam jedno čehno bijelog luka oguljeno, samo da ga protisnem. Evo ga ispade. Imam ovdje mirodžiju ili kopar, malo soli, krastavac bez kojeg se tzatziki ne može napraviti i ovdje imam jogurt. Neko pravi sa kiselim vrhnjem, meni se ne sviđa, previše mi je gusto. Treba mi nešto onako laganije, malo rijeđe da možete baš kao umak nanijeti, jel? Tako, sad je na vama da birate hoćete li jogurt ili ćete vrhnje. Prvo što treba da uradimo jeste da ovaj krastavac ogulimo pa ćemo ga sitno naribati. Krastavce ćemo sitno naribati, vidite. Kad završite morate ga dobro onako u šaci iscijediti. Vidite šta vode ima već dole. Znači slobodno pritisnite. Iscijeđen krastavac dodajemo u jogurt. Protisnuli smo i bijeli luk. Možete dodati granule bijelog luka ako nemate svježi. I na kraju dodajemo so i kopar. Sve dobro izmiješamo i naš umak je gotov. Naravno ostavit ćemo ga da odstoji malo kako bi se svi sastojci fino sjedinili. To je to. Nadam se da sam vam pomogla. Vjerujte, ovo je fantastična kombinacija sastojaka koju, kako rekoh, možete jako dobro iskoristiti. Ako vam se sviđa prijedlog, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!